Prvo je u osječki zoo vrt iz Zagreba došla vučica Bellatrix, a vrlo brzo poslije nje iz Štokholma stigao je i vuk Voldemort. Dobro se slažu i prije 3 mjeseca proširili su obitelj za još 3 člana. 2 mala vuka i vučicu. Djeca još uvijek nemaju imena, ali u književnom serijalu o avanturama čarobnjaka Harrya Pottera ima ih dovoljno koja će odgovarati imenima njihovih roditelja. Vuči podmladak danas spada među najatraktivnije stanovnike zoološkog vrta. Roditelji su ih počeli pokazivati u javnosti kada su navršili 1,5 mjeseca starosti. I posjetitelji ih od tada mogu vidjeti u igri ranije ujutro i kasnije poslje podne, a tijekom najtoplijeg dijela dana većinom su povučeni u hladovinu blizu brloga. Vukovi su inače po prirodi vrlo strašljive životinje i ne vole biti viđeni, pogotovo u periodu kada imaju mlade. No u osječkoj vučjoj obitelji s vremenom raste osjećaj sigurnosti i sve duže se zadržavaju u blizini posjetitelja. S navršenih 7 mjeseci starosti, mladunčad će izrasti u odrasle životinje. Mlada vučica može dosegnuti 45, a njezina braća i do 55 kg težine. Stoga je u ovo vrijeme njihova djetinjstva i najbolje razdoblje za doživjeti radost, nježnost i igru kroz koju i ova djeca, kao uostalom i sva druga djeca, najviše uče od roditelja. Ogromna vučja nastamba nalazi se u sjevernom dijelu vrta. Riječ je zapravo o njihovom prirodnom okruženju, koje je dijelom obraslo šumom i grmljem, s porušenim trupcima i proplancima za sunčanje. Vukovi se ovdje osjećaju sigurno i zaštićeno. I nemaju ništa protiv da ih posjetite.